Da bismo pokrenuli alat za izrezivanje, odabiremo ikonu za pretraživanje datoteka, upišemo alat za izrezivanje. Pojavljuje se na popisu, uključimo ga klikom miša. Nakon toga odabiremo način izrezivanja, prostoručni, pravokutni, prozor ili izrezak cijelog zaslona. Odabiremo pravokutni izrezak i nakon toga pokazivačem miša povučemo oko područja kojeg želimo snimiti. Kad smo to učinili, otvara nam se prozor i nakon toga trebamo spremiti izrezak klikom na ovaj gumb. Odaberemo mjesto spremanja, dajemo mu neko ime i kažemo spremi. Nakon toga možemo isključiti alat za izrezivanje, a izrezak je smješten na onom mjestu gdje smo ga pospremili.